Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite središnje vijesti za Jedan televizije. Sinoć u 19:40 u naselju Špansko dogodio se pokušaj ubojstva. Nepoznati počinitelj je muškarcu ispalio hitac u glavu te se zatim udaljio automobilom. Liječnička pomoć ozlijeđenom pružena je u KBC-u Sestre Milosrdnice, nalazi se na jedinici intenzivne skrbi te je životno ugrožen. Policija je završila očevid, u tijeku je kriminalističko istraživanje koje bi trebalo otkriti više detalja te se intenzivno traga za počiniteljem. U organizaciji Ukrajinskog veleposlanstva u Hrvatskoj na trgu Bana Jelačića je održan skup podrške Ukrajini. Na taj način odana je počast žrtvama ruske agresije na Ukrajinu, te se apeliralo na svjetske čelnike da pomognu Ukrajini u obrani državnosti te pojačaju pritisak na agresora. Među okupljenima su bili brojni političari, između ostalog i gradonačelnik Tomašević. Godina je dana od početka invazije na Ukrajinu i tom je prigodom organiziran skup podrške toj zemlji. Unatoč kiši okupio se veliki broj građana, ali i političara koji su napomenuli kako je Hrvatska i grad Zagreb podrška Ukrajini od početka, da će biti uz njih koliko god bude bilo potrebno. Na godišnjicu dana ruske agresije nad Ukrajinom. Ovaj skup podrške grada Zagreba i Hrvatske ukrajinskom narodu koji se bori za slobodu, koji se bori za neovisnost i koji se bori za demokraciju. Mi u Hrvatskoj, nažalost, znamo što znači rat. Mi smo ga iskusili i nikome rat ne želimo. Zagreb je bogat onoliko koliko je bogat razlikama, kao i svaki drugi grad. Htio bih zahvaliti svim Zagrepčanima i Zagrepčankama što ste tako otvorenog srca prihvatili izbjeglice iz Ukrajine. Hvala vam od srca kao gradonačelnik grada Zagreba na tome. Ponosan sam da je grad Zagreb dao svoj doprinos u tome. Da smo svako dijete koje je došlo iz Ukrajine pružili svakom djetetu odgoj i obrazovanje u gradskim vrtićima, u gradskim školama. Da smo pokrenuli brojne programe u kulturnim ustanovama grada Zagreba poput Centra mladih Ribnjak. Da smo uspjeli naći gradski prostor za ukrajinski dom koji sam imao čast otvoriti na dan neovisnosti Ukrajine prije nekoliko mjeseci. Kad govori Mariupolj, mislim na Vukovar. Pronađeno je više od 20 masovnih grobnica. To je čin mržnje, genocida. Postavlja se pitanje što je bio motiv ovog zločina, rekao je ukrajinski veleposlanik. Odgovor je jednostavan. Odgovor je povesta koji prolazi kroz 3-4 stoljeća ukrajinske povesti i mržnji Rusiji Ukrajinci. Već godinu dana Ukrajinci se bore za slobodu. Neprijatelj planirao da osvoji Ukrajinu u roku 96 sati. A dobio je rat koji već traje 366 dana. Nije uspjelo jer mi smo snažni duhom. A sad bi trebalo da ga protjeramo iz teritorije Ukrajine. Na koji način to može? Dragi prijatelji, ajde da shvatite samo silom, samo pritiskom. Jer neprijatelj, đavao, razume samo jedan jezik. Ovaj središnji skup potpore Ukrajini u Zagrebu ima važnu simboličku vrijednost u izražavanju podrške ukrajinskom narodu u trenutnom sukobu s Rusijom. Izražavanje solidarnosti s narodima koji se suočavaju s nasiljem i agresijom jedan je od ključnih elemenata u izgradnji međunarodne zajednice utemeljene na miru, suradnji i poštovanju ljudskih prava, naglasio je ministar Medved. Podsjećam sve nas kako je Ukrajina u prosincu 1991. godine
bila prva članica Ujedinjenih naroda koja je priznala neovisnost Hrvatske i kako svi dobro znamo koliko nam je to u tim trenucima značilo. I zato je Hrvatska danas uz Ukrajinu, kao što je Ukrajina bila uz Hrvatsku u najtežim danima naše novije povijesti. Prije točno 3 godine, 25. veljače 2020. u Hrvatskoj zabilježen prvi slučaj koronavirusa. Uslijedilo je svakodnevno izvještavanje o broju oboljelih, uvođenje mjera, proglašenje lockdowna. Bilo je nekoliko valova virusa i njegovih raznih sojeva. Stiglo je i nekoliko vrsta cjepiva, pa se društvo podijelilo na vaksere i antivaksere. 3 godine kasnije još uvijek nije proglašen kraj pandemije, no epidemiološka situacija je povoljna, pa je stožer civilne zaštite donio odluku da će o broju zaraženih izvještavati jednom tjedno. Provjerili smo što naši sugrađani kažu na 3-godišnji suživot s koronom. Kao loše, depresivno. Svi smo bili kod kuće, sad se više družimo. Kakve posljedice korona ostavila ne samo na zdravstvenom sustavu i na, nažalost, broj preminulih? Pa, ja sam 2 puta imao koronu, a evo, globalno na zajednicu kako je ostavilo. Ostavilo je da evo sad smo suočeni, bili smo suočeni s nečim što smo mislili da se ne može desiti. Da su tako ljudi zatvoreni u kućama, da su puste ulice, da se ne družimo. Koliko je to ostavilo traga na samim ljudima, što mislite? Iskreno sad smo već svi zaboravili na to. Posljedično je donesla dobro da smo svi shvatili da se može raditi od kuće. Bili smo više sa obitelji doma, sa djecom. Pa dobro je to prošlo ovako, nije to bilo baš ono, teško su to bila vremena, trebalo se čuvati tako, ima nešto korone, ali u manjem broju, ali čovjek se to ne piše onako, stvarno koliko to ima u novinama, mislim da to malo onako ljudi da straše. Mislim da toga još ima, ali oni su to malo umanjili onako. Ljudi se povlače u sebe, većinom se postavljamo negdje van. Eventualno po kafićima, ja se isto nađem s prijateljima, s curom i tako, ali većinom kako idemo u kafić, idem samo van, dio otvoreno, unutra ne idem uopće. Koliki je trag ostavila korona na celokupno društvo? Pa, pandemija. Mislim, znatno veći nego sam očekivao. Ja sam pristaša bio liberalnijeg, možda bi najbolje rečeno bilo švedskog modela, znate. Mi kao društvo u stvari nismo zaštitili najranjivije. Kad pogledate, onda je mortalitet ljudi od korone bio uglavnom među starim ljudima. Za vas je bila vijest kad je neko mlad umro. Ali oni kad su umirali, stariji od 70 godina, onda se sazvelo to na sveukupan broj tih ljudi. Pa baš dobro nešto da je donijela, mislim da nije. Uglavnom neke negativne stvari, ali ne sad nešto predramatično, mislim da je to naprosto, evo. Što mislite, kako je na mentalno zdravlje ljudi djelovao lockdown? Pa loše. Što se toga tiče, dosta loše, jer smo svi bili zatvoreni, nismo smjeli kontaktirati sa svojim najbližima i mislim da je to ostavilo nekakve mentalne, nekakve traume, recimo psihološke, ali ako je čovjek pozitivan, izađe iz toga. Nažalost, osim lockdowna, Hrvatsku su tad pogodili i potresi. Što mislite, koliko su ljudi, evo, i nakon sveg tog što je iza nas, hvala Bogu, ipak opterećeni tim razdobljem? Što se tiče potresa, na mene je to osobno ostavilo puno veću traumu i šok. Evo, to mi je bio jedan od većih šokova u životu, taj potres. A čujte, ostavilo je jako, jako puno utjecaja opće na kompletno društvo, situaciju, promijenilo se toga. A gledajte, da li je to bilo opravdano ili neopravdano, u to ne bi ulazila. Ali mislim da je... Kako je na stanovništvo djelovao lockdown? Vrlo negativno, što se odražava još i uvijek. Ljudi postaju... Jesu li se ljudi promijenili u korone? Apsolutno. Apsolutno, apsolutno. Ljudi su opterećeni. Znači, mislim da se pune psihijatrijske bolnice. Jer
nije to bio normalan život, nije ni sad. Jer ljudi žive u strahu, u neizvjesnosti. Kao da cijene već nisu dovoljno otišle u nebo, najavljuje se danas od 1. ožujka očekuju nova poskupljenja i to doslovno svega. A od 1. srpnja očekuju nas neradne nedjelje, osim 16 nedjelja koje će izabrati sami poslodavci. Konačni je to prijedlog zakona o trgovini koji je Vlada poslala u Hrvatski sabor. O tim promjenama razgovarali smo s predsjednikom nezavisnih hrvatskih sindikata, Krešimirom Severom. Kako gledate na nova poskupljenja? Ta poskupljenja, kako god okrenemo, nisu utemeljena. Nisu utemeljena radi toga što svi ovi koji sad najavljuju poskupljenja zapravo su već poskupljivali. Poskupljivali su tijekom prošle godine i sada ako se gleda, niti je u posljednje vrijeme došlo do poskupljenja energenata, dapače, došlo je do stabilizacije pa čak i do pojeftinjenja. Cijene nafte su isto tako niže od onih koje su bile u nekim dijelovima prošle godine. Nije se dogodilo ništa što bi ih nagnalo na poskupljenje, osim jednog malog detalja koji se zove pohlepa. Naime, ovdje se radi o tome da je riječ o multinacionalnim korporacijama, čiji zapravo predstavnici, distributeri, prodaju njihove proizvode, posebice ovdje sad govorimo o dijelu prehrambenih proizvoda, ali i nekih drugih artikala, koji se prodaju na hrvatskom tržištu. Dakle, oni su najavili poskupljenje, distributeri to samo najavljuju trgovcima, a na kraju ćemo sve to skupa mi platiti. Prvo je pitanje imaju li prostora distributeri da u dogovoru sa ovim svojim zapravo dobavljačima, odnosno proizvođačima čije proizvode prodaju u Hrvatskoj, imaju li distributeri prostora malo smanjiti vlastite marže, što se još može dogoditi u konačnici sa maržama u trgovini, ali prije svega i sa ovim na početku lanca, dakle onim koji proizvode i koji nam žele nametnuti ta poskupljenja. Dakle, jasna je njihova namjera, a to je da ono što su možda manje uprihodovali, dakle nisu poslovali negativno, nego su samo možda manje od željenoga uprihodovali tijekom 2020. tijekom 2021. i 2022. godine još pojačano i zbog inflacije, da sada žele sve nadoknaditi nekim novim poskupljenjima. Ali ono što bi svi rekli, zapravo je pitanje onih koji kupuju. I najbolju poruku za ova poskupljenja poslat će oni koji kupuju na način da to što poskupljuje jednostavno ne kupuju. Ako su se pri tome u stanju odhrvati željama za poskupljenjem primjerice domaći proizvođači, domaći ponuđivači, u tom slučaju bi se moglo dogoditi da građani jednostavno svjesni toga da ih neće netko derat bez obzira na nekakve određene robne marke koje su možda i navikli kupovati, nego se okrenu domaćim proizvodima, na taj način kupuju nešto što je itekako kvalitetno dobro, ali je domaće, pa na taj način nema bolje poruke od te svima onima koji poskupljuju. E pa, možete pokušavati, ali ne možete dovijeka, kupovat ćemo od onih koji nisu poskupljuju. Kako gledate, Vlada će uputiti na saborsku raspravu zakon o zabrani rada nedjeljom, osim nekih 16 nedjelja koje trgovci mogu sami odabrati? Tu je nekoliko stvari. Prvo, godinama se to pokušava, dva navrata je to rušio Ustavni sud. Zanimljivo primjerice da njemački Ustavni sud na isto pitanje u Njemačkoj odgovara da su radnici iznad interesa kapitala i da je prema tome opravdano nedjeljom ne raditi. U Hrvatskoj se događalo obratno. Međutim, ovdje je situacija takva da doista trgovine nedjeljom uopće ne trebaju raditi, nema nikakvog razloga. I to je još veći razlog i zbog toga da iziđu na površinu svi oni koji nedjeljom neminovno moraju raditi radi strukture i vrste svoga posla, pa da onda oni u društvu strše kao takovi koji moraju raditi i temeljem toga da se može puno detaljnije pratiti na koji način rade, rade li nedjeljom zaredom, rade li još i blagdane u svemu tome i tako redom, pa da se to s jedne strane nadzire i s druge strane dostojnije plati. Što je veći krug onih koji u nedjelju rade, to je manja iznimka takovog rada, pa prema tom onda i manje strše. U ovim slučajima još je nešto, tih 16 nedjelja apsolutno previše. Dakle, ponajprije uopće ne bi trebale trgovine raditi nedjeljom, a ako se već i treba, onda je taj broj trebao biti manji. U ovoj godini je zanimljivo kako se najavljuje. Dakle, za cijelu godinu će u buduće vrijediti 16 radnih nedjelja, međutim, ove godine će taj zakon stupiti na snagu tek od 1. srpnja, pa će svih 16 nedjelja biti zapravo raspoloživo od druge polovice godine, pa ako računamo da je primjerice u pola godine negdje 26 nedjelja, ispašće da će 16 se radi, da se samo 10 neće raditi. A ono što je u nastavku toga, to je
trgovački lanci su pogotovo dobro locirani na različitim pozicijama i vjerojatno će uređivati na taj način da neće biti zapravo društveno promjena sustava na način da više trgovine doista neće raditi pa će se ljudi moći baviti nečim drugim, nego će primjerice netko ko ima nekakav centar u istoku i zapadu grada Zagreba, jednu nedjelju će raditi na istoku, drugu nedjelju će raditi na zapadu, nakon toga će se dogovoriti s još drugim lancima da i oni pokrivaju, tako da će zapravo uvijek nešto raditi, pitanje je kako će pri tome raditi i sami radnici. I ono što treba naglasiti, dakle, nema nikakvog opravdanja za bilo kakova otpuštanja radnika zbog toga što će se nedjeljom raditi, jer u trgovini je i sada premalo zaposlenih, premali je broj ljudi. Vidimo na sve strane oglase, zapošljavamo u trgovini, dođite k nama u trgovinu raditi, ali ljudi ne rade zbog uvjeta rada i zbog malih plaća. Kogod može pobjeći iz trgovine, bježi iz trgovine. U trgovini je sve više studenata, umirovljenika. Dakle, jasno je da tu zbog toga ne bi smjelo doći do otpuštanja. Na pružnom prijelazu u Donjoj Stubici putnički vlak naletio je na osobno vozilo, pri čemu je jedna osoba ozlijeđena i prevezena u bolnicu. Nakon završetka očevida trebalo bi biti poznato više informacija, a mi vam u nastavku donosimo više vijesti iz okolnih županija. Sisačko-moslavačka županija objavila je još jedan javni poziv za dodjelu stanova na privremeno korištenje. Pravo na podnošenje zahtjeva za dodjelu stana imaju hrvatski državljani koji imaju prebivalište na području županije, ako su vlasnici stana ili kuće ili su koristili stan ili kuću u vrijeme potresa 28. i 29. prosinca 2020. godine, koja je mišljenjem ovlaštenih stručnjaka za brzu procjenu oštećenja dobila crvenu ili žutu oznaku. Javni poziv odnosi se na 4 stana. 3 stana nalaze se u Sisku, a jedan u Popovači. Rok za podnošenje zahtjeva je 3. ožujka do 14 sati. U protekla 24 sata na području Policijske uprave Karlovačke evidentirana su 3 kaznena djela, 1 prekršaj narušavanja javnog reda i mira te 3 prometne nesreće s materijalnom štetom. U jutarnjim satima je u Vukovoj Gorici na autocesti A1 zaustavljeno vozilo kojim je upravljao 25-godišnjak koji je imao 1,80 promila alkohola u krvi. Vozač je isključen iz prometa i do prestanka djelovanja opojnog sredstva smješten u posebne prostorije policije, a bit će i sankcioniran sukladno odredbama Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Održano je proglašenje najboljih sportaša Zagrebačke županije. Članovi karate kluba Samobor Sadea Bečirović i Dino Šimunec osvojili su titulu najboljih sportaša. Priznanje za najbolju žensku ekipu dobile su rukometašice ženskog rukometnog kluba Dugo Selo 55, a u muškoj kategoriji Hrvatski rukometni klub Gorica. Zamjenik župana Ervin Kolarec istaknuo je da je županija lider po izdvajanjima u sport na regionalnoj razini. Ove godine izdvojeno 1,23 milijarde eura. Dodjela je održana u Velikoj Gorici, koja je i Europski grad sporta 2023. godine. Na Kineziološkom fakultetu održana je 21. međunarodna konferencija Kondicijska priprema sportaša, koja je okupila brojna uspješna imena iz svijeta sporta. Održano je nekoliko panel rasprava, a posebno zanimljiva bila je ona pod nazivom Hrvatski nogometni uspjeh, mudrost, ponos, zajedništvo, na kojoj su sudjelovali izbornik Zlatko Dalić te predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza Marijan Kustić. Upravo je Kustić progovorio o sudbini Dalića na klupi Vatrenih. Hrvatska nogometna čarolija zadivila je svijet. Kako se jedna tako mala nacija uspjela okititi 3 svjetskim odličjima u 30 godina postojanja, pokušali su objasniti čelni ljudi hrvatskog nogometa. A svi njegovi navijači i obožavatelji ne trebaju strepiti za njegovu budućnost, jer će tim uspješnim brodom i dalje kormilariti Zlatko Dalić. Ono što sam rekao i gore, u jednom kontinuitetu naravno da planiramo i da razgovaramo i nadam se da ćemo u skoroj budućnosti produžiti ugovor Zlatko Dalić. Upravo bi po tom novom ugovoru Dalić na klupi Vatrenih trebao ostati do svjetskog prvenstva 2026. A prva nogometna uspuđenja Vatrene očekuju već sljedećeg mjeseca kada im predstoje 2 kvalifikacijske utakmice za Euro sljedeće godine. Sigurno svaka utakmica će biti za sebe teška.
Ono što je bitno da naši igrači budu spremni, da budu zdravi i ja se nadam evo, i dobrim utakmicama, naravno uvijek idemo da pobijedimo, ali ono, kad gledamo te sve utakmice, sigurno da neće biti lako, ali ako mi budemo na onom nivou od koji mi očekujemo, ja vjerujem da ćemo napraviti dobar rezultat. Na predstojeće kvalifikacije osvrnula se i legendarna vatrena hobotnica Stipe Pletikosa, danas tehnički direktor reprezentacije. Najopasnije razdoblje. Mislim da se ne trebamo uljuljati ove uspjehe koje smo postigli prije nekoliko mjeseci na svjetskom prvenstvu. Mislim da moramo jako ozbiljno od prvog trenutka okupljanja pristupiti svakom segmentu, ne samo po pitanju treninga, nego i svega ostaloga što nosi svako okupljanje samo po sebi. Jer nekako naučeni poviješću vrlo lako možemo sa jednim lošim rezultatom kompromitirati sve ono do sad napravljeno. Evo i kako vodstvo HNS-a gleda na nedavni oproštaj hrvatskog branića Dejana Lovrena od nacionalne vrste. Još jedna velika hvala Dejanu Lovrenu za sve ono što je napravio za hrvatski nogomet, to uistinu je puno napravio i sigurno da je bio jedan lider u reprezentaciji i na terenu. Mladi igrači su puno toga učili od njega. I ono što je sigurno da će vrata saveza reprezentacije uvijek njemu biti otvorena i naravno da će uvijek biti dobrodošao. Dejan je bio poseban igrač. Kao i rečemo većina igrača koji su nastupali tijekom svih ovih godina za hrvatsku reprezentaciju, poseban po pitanju karaktera, poseban po pitanju naravno igračkih kvaliteta i ono što mi je bilo drago zbog njega je proživljavao zbog ozljede stopala jednu neću reći krizu, ali jedan ne baš dobar moment unutar svoje karijere i uspio se vratiti na najbolji mogući način sa jednom sjajnom predstavom tijekom svjetskog prvenstva u Katru i zbilja još ovim putem mu želim zahvaliti na svemu što je dao hrvatskoj reprezentaciji. Svi veliki nogometni uspjesi nisu došli preko noći, a jedna od najvažnijih stvari u pripremi i spremi sportaša svakako je i kondicijska priprema. Kineziološki fakultet već tradicionalno 21. godinu za redom organizira summit na tu temu. Ove godine u sklopu toga održan je i simpozij Hrvatska nogometna izvrsnost. Pa je danas je stvarno jedan praznik ovoga sportski, ajmo tako reći, i stvarno je danas bilo lijepo biti ovdje. Došli su nam u stvari sve naši prijatelji i mi ono danas što smo napravili, potpisali taj nekakav formalni sporazum u suradnji, u stvari to je samo formalni dio, mi u stvari znamo da to u stvari u stvarnosti na terenu funkcionira, ali evo napravili smo taj jedan svečani čin da i to još pokažemo ovako i formalno. A suradnja s kineziološkim fakultetima u Zagrebu, Splitu i Osijeku doprinosi i samom imidžu hrvatskog nogometa. I naravno ova rasprava o hrvatskoj nogometnoj izvrsnosti je jako dobra i sa stručne strane da se raspravi o tome. Vidjeli ste danas veliki broj ljudi ovdje i trenera i sa fakulteta koji su htjeli sudjelovati i slušati danas ove panele raspravu. Da je to jako dobro, mi želimo i dalje ćemo insistirati na tome. Tako da mislim da je ovo dobro i za igrače i za trenera općenito, za sve. Tako da evo idemo u tom smjeru i veselim se ovome i još jedan put čestitam evo na ovoj velikoj i lijepoj organizaciji. Upravo je ona jedan od temelja velikih rezultata. Stoga se nadamo da će i dalje ostati na visokoj razini. Nakon iznadprosječno toplog vremena, čini se da nam je veljača odlučila pokazati svoje zube. Mnogi su se veselili uranjenom proljeću, no ono će ipak još malo pričekati, jer se u sutrašnjoj prognozi spominje čak i snijeg. Pogledajte detalje. U Zagrebu će biti oblačno, povremeno sa susnježicom i snijegom uz stvaranje snježnog pokrivača, osobito u gorju. Puhat će umjeren do jak sjeveroistočnjak, temperatura zraka od 0 do 4 Celzijeva stupnja. Što se tiče ostatka Hrvatske, bit će oblačno u unutrašnjosti sa susnježicom i snijegom uz stvaranje snježnog pokrivača, osobito u goru gdje će ponegdje pasti više od 25 cm snijega. Na Jadranu kiša, u Dalmaciji i izraženi pljuskovi s grmljavinom, a na sjevernom će dijelu lokalno biti snijega nošenog burom. U unutrašnjosti Dalmacije popodne i navečer susnježica i snijeg.
Puhat će umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Na većem dijelu Jadrana jaka i olujna, na sjevernom i orkanska bura, a na južnom dijelu olujno jugo. Jutarnja temperatura zraka od minus 2 do 2, a na Jadranu između 5 i 10. Najviša dnevna uglavnom od 0 do 4, a na Jadranu od 6 stupnjeva na sjevernom do 15 celzijevih stupnjeva na krajnjem jugu. I dalje će se zadržati nepovoljne biometeorološke prilike u cijeloj zemlji. Bit će to posljedica jakog juga na južnom i u dijelu dana na srednjem Jadranu, a naglog zahlađenja na srednjem i sjevernom Jadranu i nastavka zahlađenja u unutrašnjosti. Zahlađenje popraćeno jakim vjetrom sjevernih smjerova koje će povećavati osjet hladnoće, može najveće tegobe izazvati kod srčanih i bolesnika od ostalih krvožilnih bolesti te reumatičara. Može se pojaviti i povećana osjetljivost na bolove, osobito na mjestima ranih ozljeda i prijeloma. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Hvala na pozornosti. Želimo vam ugodan ostatak vikenda. Doviđenja.